gospodo, cijenjeni. Dobro večer, dame i gospodo, cijenjeni gosti i uzvanici. Dobrodošli. Hvala vam što ste i ove godine svojom nazočnošću uveličali ovaj koncert Dvor u susret Božiću. Kao i svake godine, organizator ovog koncerta je amatersko kazalište Radoholičari iz Dvora i zato svim aktivnim i podupirućim članovima veliko hvala na uloženom trudu pri organizaciji ovog koncerta. Hvala i našim sponzorima i organizatorima, a to su Županija Sisačko-moslavačka, Općina Dvor, Lovačko društvo Jelen Divuša, Euro Arti Siska, Catering Goti iz Volinje, Mesnice Cvanciger, Pekarnica Paralangaj, Sensamed GOO iz Siska. Hoćete ih pozdraviti? Tvornica trikotaže Pounje DD iz Hrvatske Kostajnice. I naravno jedno veliko hvala našem medijskom pokrovitelju Radio Kvirinusu iz Siska. Pozdravljam i svoje osobno ime i u ime Radoholičara dožupana Sisačko-moslavačke županije gospodina Milana Oblakovića. A sad vas molim jednim velikim pljeskom pozdravite osobu bez koje ovo itekako ne bi bilo ovako kako je, a to je naš dragi načelnik općine gospodin Nikola Arbutina. Mislio se izvući ovako, ali ja ga pozivam ovdje da vas sve pozdravim. Hvala. Hvala za najavi. Dok imamo Radoholičara, valjda ćemo svaki put se okupljati ovdje tradicionalno za Božić. Ovo je vrijeme tolerancije, vrijeme darivanja s jedne strane, a s druge strane je vrijeme krize. Vrijeme krize, nažalost, nije problem što je vrijeme krize, krize je uvijek bilo i bit će. Problem je što ne znamo odgovor dok će trajati. Ali siguran sam da ćemo ipak iznaći načina i vremena da u ovo vrijeme darivanja i vrijeme praznika proslavimo onako u skladu sa našom vjerom, tradicijom i običajima. Neću vas puno odaviti. Hvala još jednom vama svima, hvala večerašnjim organizatorima da se svi večeras ugodno osjećamo. Hvala. Hvala načelniku na ovako lijepim riječima i upućujem pozdrav i do načelniku općine gospodinu Franji Juranoviću. Još jednom veliki pozdrav svima. Hvala vam što podržavate naš rad. Pozdrav Dvoru. Pozdrav i tebi lijepo moje Pounje. Pozdrav Slavonijo zlatna i tebi Moslavino vinorodna. Pozdrav i moru Jadranskom. Pozdrav tebi domovino lijepa naša. Večerašnji program počinje domaćini amatersko kazalište Radoholičari i zbor župljana crkve Svetog Petra i Pavla iz Dvora. Maleni glumci su od prošle godine narasli, poneki se zaljubili, našli simpatiju, naučili slovo R izgovarati, krenuli u školu i onda su napisali pismo djedu Božićnjaku. Kaže ovako: dragi djedice, rekli su nam da je kriza, da su džepovi naših roditelja poprilično prazni, zato te mi molimo, maleni, podari ljubav, mir, osmijeh i topli zagrljaj svim ljudima svijeta. Neka na badnju noć niko ne pati, neka nitko ne bude sam, neka ljubav grije sve nas. A vi, dragi moji,
podarite njima jedan veliki pljesak i nagradite ih za njihov trud. I ne čitaj horoskop, ti praznovjerju reci stop. Druga je zapovjed jasna, ne psuj, uvijek ime Božje poštuj. Ta se zapovjed odnosi na Boga, no ti ne psuj nikoga. Treća zapovjed će reći, nedeljom na misu kreći, da postaneš malo veći, a nemoj biti onaj treći koji će se mise odreći. Pošti tatu i mamu, koji ti uvijek kupe sa mamu. Nemoj psovati, nego poštovati. Svaka tuča, svađa i uvreda, do Isusa tebi doći ne da. Poštuj svoje prijatelje, daj im radost i veselje. Šesta zapovjed je važna, ali poruka nije lažna. Naše tijelo hram je Boga i poštuj ga mnogo stoga. Ako si čestita duša, neka ti ruka krasti ne kuša. Osma zapovjed kaže, ružno je kada se laže, svoj život istini posveti, jer tako rade svi sveti. Po 9. zapovjedi znamo da jednog ženbenog druga imamo, jer ti si znala i on je znao da vas se zajednički život čeka.
Kad bi to imao ja, to bi bila prava sreća. Markove hlače, Sanjin kompjuter ili možda Josipov skuter. Budeš li mislio tako, neće ti biti lako. Iz Slavonije zlatne dolazi nam kud ravnica i starih Perkovaca. Kud društvo je osnovano 1970. Uz kraći prekid te je s radom ponovo počelo 1995. godine. Broj je 45 aktivnih članova u folklornoj skupini i 15 članova u pjevačkoj skupini. Njeguju pjesme, plesove i običaje Slavonije, kao i plesove drugih krajeva Lijepe naše. Posebno ističu sudjelovanje na Đakovačkim vezovima, Vinkovačke jeseni, Valpovačko ljeto, Smotra folklora u Ogulinu, Međunarodna smotra folklora u Zagrebu i Čakovcu, Međunarodna smotra folklora u Makedoniji i niz drugih nastupa. Večeras će se predstaviti spletom slavonskih kola. Pozdravite ih!